Agroistra, poljoprivredni magazin. Bura i studen prate nas već danima. Mendule su međuvremenu procvatale i za sada ostale bez pčela da opraše njihove cvjetove, ali proljeće pupa na sve strane. Iako je promjena bila u zadnji tren, odlučili smo ovu epizodu u najvećem dijelu posvetiti novom zakonu o sjemenu koji je podigao buru, istu onu koja puše i ovih dana. Ali prije toga pogledajmo reportažu iz Brajdi vodnjanske obitelji Giacometti Moscarda, gdje je treća generacija obitelji pripremila lozu za novi krug svojih najkvalitetnijih grozdova. To je rakija 80% alkohola. Prvo ih pošpricamo, lijepo ih peremo kako treba. Moraju se lijepo biti sve čisto, kao da su nove. Evo, još jedan put pošpricamo i to je dezinficirano. Sigurno da ne širimo bolesti po vinogradu. Tu imamo jednu lozu Malvazije Istarske koja je stara 50-ak godina. To je posadio moj nono, znači posađena je na divljem korijenu i onda je cijepljena tu na mjestu. I misli se da je taj način dobar jer produži vijek loza. Današnje loze koje su cijepljene i u rasadniku ne daju tako dobre rezultate još uvijek, ali su svejedno dobre, ali ne toliko. Evo sad ću napraviti rezidbu, inače ne radimo sad, ne vežemo odmah sad zbog temperature, ali ću isto i to napraviti zbog primjera. Prvo stvar, idemo birati dva reznika. Jedan u svakom smjeru, jedan u mom desnom smjeru, a drugi na lijevom. Moraju biti u liniji reda. I prvi može biti ovaj s ove strane tu. Mora imati tri pupa, dva tri pupa. Inače dva se drže, ali puštamo tri jer zna vjetar razbiti i neki bude slijep, prirodno pa tako. Sa druge strane imamo ovu stranu tu. Birat ćemo ovo kao reznik i režemo ga ovako. Sad idem maknuti proizvodnju, prošlogodišnju proizvodnju. Znači to je bila prošlogodišnja rozba koju smo vezali i sad idem je maknuti. Uvijek trebamo pustiti malo više. Znači ovaj tu se zove, kao na tajanski ga zovu legno di rispetto. Taj legno di rispetto znači da on će se osušiti, ali neće mi ugroziti ništa unutra u čokotu i protok će biti puno bolji. Tu distancu tu možemo rezati samo kad je suho. Kad je suho, on se osušio i ne ugrožava protok od čokota. Ali kad režemo, pogotovo na dvogodišnju rozgvu, onda moramo to pustiti nekih 4-5 cm, zavisi koliko je debljina, na način da se ono suši, da ne ugrožava drugi protok čokota. Znači odabrat ćemo sad jednu rozgu koja će biti proizvodnja. To po meni može biti ova. Onda ovu možemo maknuti. Za to treba naočale inače, jer svako toliko znam ući u oko. Sad smo dobili gotovu lozu, moram samo još očistiti novu rozgu i skratiti je na dužinu koju tražim. Znači gledam da bude 8 do 10 pupa i to je tu. Sad ćemo vezati ovu rozgu i koristimo dvije žice na način da imamo malo bolji luk i više ravnomjeran rast budućih rozgvi. Evo, ovako je spustimo i koristimo ovu kukicu kako bismo je vezali. I to je to. To su takozvani venki. To se koriste za... Nekad se koristilo samo to za vezanje loze. A danas, kao što vidite, mi imamo neke kukice i drugih materijala, ali još uvijek to znamo koristiti, pogotovo za vezanje čokota. Znači tamo gdje nam treba malo
tamo gdje je čokor malo deblji i gdje ne možemo koristiti drugo nego to ili neke plastične vezice. Ali puno bolje to koristiti zbog toga što koristimo plastične vezice, onda imamo plastiku po vinogradu koja će uvijek ostati tu. Sad ću ga samo malo tu očistiti. To se na jako jednostavan način i brzo veže, znači samo se zavrti tri puta i se vraća gore, reže se viška, gotovo. Jako je važno što mi ne koristimo nikakve pile u rezidbi, režemo samo jednogodišnje i dvogodišnje rozgve i, ili samo suhe, ove suhe čepove, ove kao distancijere. Na takav način izbjegavamo širenje gljivičnih bolesti kao što su veska, koji u zadnje vrijeme su počeli davati dovoljno problema tu oko nas. Agroistra, poljoprivredni magazin. Sjednica Odbora za poljoprivredu posvećena novom zakonu o sjemenu u petak je prošla u burnih 2 sata kritika, prijedloga i sugestija kojima bi domaće sjeme našlo svoj prostor i ostalo kao dio nasljeđa malih OPG-ova i poljoprivrednika. Znači, koliko ovdje vidimo, postoje 2 ključna otvorena pitanja. Prvo otvoreno pitanje odnosi se na članak 16 u kojem se navodi da sjeme koje se koristi za tržište, ali i ono koje se koristi za vlastite potrebe na vlastitom gospodarstvu, mora biti certificirano i dorađeno i to predstavlja problem. Ministarstvo je tijekom javne rasprave od te odredbe izuzelo ekološke proizvođače. Izuzeto je ono sjeme koje se nalazi na nacionalnim i europskim sortnim listama i obavezalo se u tom članku 16 također napraviti izuzeća za poljoprivredna gospodarstva upisano u ARKOD, s tim da to nije detaljizirano i piše da će ministrica to utvrditi pravilnikom. Ono što bih ja na temelju ovih rasprava koje smo danas imali predložila, da se za drugo čitanje u zakonu jasno definira izuzeće za mala gospodarstva koja proizvode sjeme za vlastite potrebe, kao što je primjerice predviđen izuzetak za mala gospodarstva koja proizvode sadni materijal. To jasno piše u zakonu. Mislim da je važno u zakonu pojasniti da se na isti način ne tretiraju mali proizvođači koji koriste sjeme za vlastite potrebe i oni koji ga stavljaju na tržište, jer mislim da je razlika svima više nego očigledna. Sjeme koje smo naslijedili od svojih djedova i baka ili dobili kroz razmjene sa drugim proizvođačima ne bi trebalo prolaziti postupak certificiranja i dorade ako se koristi za vlastite potrebe i to treba jasno pisati u zakonu. Drugo otvoreno pitanje je pitanje dorade. Pšenicu sijemo na oko 150 tisuća hektara u Hrvatskoj. Prema mojim informacijama većina tog sjemena je certificirana, ali je točno i ono što smo čuli da ima i tavanuše. Kako bi se spriječilo širenje bolesti, ja vjerujem da je zakonodavac u jednom pozitivnom tonu i namjeri propisao obaveznu doradu sjemena koju moraju raditi ovlašteni dorađivači. U zakonu se propisuje da dorađivač mora imati zaposlenog agronoma na neodređeno vrijeme i ja mislim da se tu sa pravom javlja bojazan koju smo danas čuli da će na ovakav način kako je propisana dorada poskupiti kilogram sjemena, a onda u konačnici i cijena proizvodnje hrane, što mislim da nam nije cilj. Zato predlažem da ministarstvo razmotri mogućnost da se omogući poljoprivrednom gospodarstvu da samo radi doradu i vodi evidenciju i šalje nadležnim tijelima. Takvu mogućnost nam daje i Europska uredba o oplemenjivačkim pravima na biljnu sortu zajednice i mislim da tu mogućnost koju imamo kroz europski okvir trebamo iskoristiti. Ako poljoprivrednici koriste i uključeni su u proces obuke za korištenje pesticida i herbicida, po meni nema nikakvog razloga da se onda njima ne omogući da barataju sa fungicidima. Jer u tom smislu sigurno kad bi oni sami radili doradu, po propisanim uvjetima naravno,
vjerujem da bi taj proces puno manje koštao. Da tu i ne dodajemo dodatno ove probleme za koje smo već čuli od predstavnika civilnog sektora i zainteresirane javnosti, da nemamo ravnomjerno raspoređene te dorađivače po cijeloj Hrvatskoj i da to može stvoriti problem. Također mislim da uz ovo izuzeće koje je predloženo za mala gospodarstva treba posebno voditi računa o izuzeću za proizvođače krumpira na temelju ovog što nam je gospodin Mesarić danas ovdje rekao, jer ćemo inače, ukoliko njih stavimo u isti tretman sa proizvođačima pšenice primjerice, dovesti u pitanje opstojnost tog sektora. Također mislim da se možemo složiti da ono što je potrebno primjenjivati možda za ratarske kulture nije potrebno primjenjivati za povrtlarsko sjeme, i zato smatram da ministarstvo zakon treba učiniti jasnijim kako se ne bi dogodilo da se kroz zakon protrčalo i da se nismo dobro razumjeli, a onda ćemo imati svi u konačnici određene probleme, a cijene će nam hrane rasti do neba. I zadnje, ali ne manje važno, odnosi se na spominjanje GMO sjemena i sadnog materijala u zakonu, što je po mom mišljenju potpuno nepotrebno, jer znamo da smo godinama radili na tome da Hrvatska bude proglašena zemljom slobodnom od genetski modificiranih organizama. U tom smislu, jedino što bi moglo pisati u tom zakonu je upravo to, da se u Hrvatskoj zabranje sjetva GMO sjemena pa i u pokusne svrhe. Znači, Hrvatska nije prostor gdje ćemo mi dozvoliti uvoz takvog sjemena ili bilo kakvu sjetvu tog sjemena. I zato moram reći da te članke koji spominju GMO sjeme i sadni materijal, mislim da ih treba ovakve definitivno izbaciti i staviti u zakon našu jasnu orijentaciju što mi u stvari jesmo i što želimo biti. Što tiče GMO proizvoda, sasvim jasno, oni se spominju u ovom zakonu samo na način na koji se spominju marketinškim inicijativama. Prema mišljenjima oni koji se bave prijenosom pravnih stečevina, mi smo to morali spomenuti, no u Hrvatskoj je uzgoj GMO sjemena u potpunosti zabranjen. Ako tu treba kakva intervencija, da bi ako spominjanje izaziva određene dvojbe, ministarstvo poljoprivrede će svakako i to razmotriti. Nedorečenost članka 16, spomenuo je zastupnik Šašlin, mislim da ste to spomenuli svi i ja to prihvaćam. Kao prijepor kojeg treba otkloniti. Ali svakako valja razmotriti mogućnost da se ovim zakonom ne smanjuju, da se ne vraćamo natrag i da ne izbjegnemo neutraliziranje tih pomaka koji smo napravili u sektoru krumpira, da učinimo doradu prihvatljivijom i jeftinijom zajedno sa članovima Hrvatske poljoprivredne komore koji su nas u povjerenstvu, i evo kao predstavnik resornog ministarstva i predlagatelja, kao i uvijek do sada što se može pratiti procesom usvajanja zakona koji predlaže Ministarstvo poljoprivrede u redovitoj proceduri između dva čitanja, da otklonimo prijepore i nejasnoće, nama se činio jasnim, imali smo najbolju namjeru propisati sva moguća izuzeća, ali ako svi saborski zastupnici i udruženje spomenu potrebu jasnog određenja članka 16, mi nismo ti koji ćemo to osporavati. Agroistra, poljoprivredni magazin. Doktorica znanosti Smiljana Goreta Ban, predsjednica je radne skupine Povrće u sklopu Nacionalnog programa za biljne genetske resurse Republike Hrvatske i predstavnica Republike Hrvatske na nivou EU u radnim skupinama za kupusnjače i lukove, a i zaposlenica Poljoprivrednog instituta u Poreću. Domaće sjeme je jedan relativan pojam, ja bih rekla. Što se tiče domaće sjemenarske proizvodnje, možemo reći da postoji značajna sjemenarska proizvodnja što se tiče žitarica tipa pšenica, ječam, zatim kukuruz. Nažalost, proizvodnja sjemena povrća je u Republici Hrvatskoj umrla prije puno godina.
I nažalost mi ne možemo danas reći da u Republici Hrvatskoj postoji ozbiljna proizvodnja sjemena. Ono što postoji je da pojedini ljudi zapravo održavaju nekakve sorte domaće za svoje vlastite potrebe. Znači svo sjeme koje je namijenjeno za daljnu komercijalnu prodaju bi trebalo imati odgovarajuću kontrolu. A to je zapravo način kako će se zaštititi od proizvođača kasnije poljoprivrednih proizvoda, jer on mora znati kad kupuje sjeme od nekoga da li je to ta sorta za koju on želi kupiti i da li je to sjeme zapravo zdravstveno ispravno, jer veliki broj bolesti se prenosi putem sjemena. Tako da u tom smislu definitivno treba postojati kontrola nad reprodukcijskim sadnim materijalom koji je namijenjen kasnije za komercijalnu prodaju. Zakon je bio na javnom savjetovanju, pri tome su različiti dionici imali prilike zaista iznijeti sve svoje primjedbe, odgovori su također javno prisutni, zakon sad ide u prvo čitanje, bit će drugo čitanje, prema tome bit će vremena da se sve ove nedoumice razjasne i da se iskristaliziraju. A koliko se meni čini, najveći prijepor je bio vezan uz primjedbe pojedinih udruga da se, ne znam, ovako mali poljoprivrednici neće moći ostavljati sjeme za svoje potrebe. Iz onoga što je ministrica rekla u nekoliko navrata je očito da će se za takve situacije naći izuzeci i da zapravo namjera zakona nije bila da ograniči male poljoprivrednike i kumice, kako to kaže i kako to popularno kažu, da prodaju svoje proizvode na tržnicama. Pa prema onome što smo mi imali prilike pročitati, znači u odgovorima ministarstva tijekom javnog savjetovanja i prema izjavama same ministrice, mala poljoprivredna gospodarstva te ekološka proizvodnja su svakako izuzeti iz tog zakona. Agroistra, poljoprivredni magazin. Istarska županija se aktivno uključila u usklađivanje novog zakona kako bi lokalnim poljoprivrednicima osigurala potrebnu potporu. Naravno, taj prijedlog zakona, kako i članovi odbora za poljoprivredu, tako i udruge naše, a i mi iz Istarske županije imali smo primjedbe. Moramo priznati da je dobro što je vlada uputila prijedlog zakona o sjemenu u proceduru. Nužno je da Hrvatska ima zakon o sjemenu, ali s druge strane moramo svi zajedno zaštititi prije svega male poljoprivredne proizvođače koji ne bi ovim zakonom smjeli doživjeti neke prepreke u svojoj poljoprivrednoj proizvodnji koje do sada nisu imali. Bitno je i za naglasiti da ukoliko bi proizvođači, a vjerujem da će biti takvih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva koji će htjeti svoje autohtone sorte registrirati, staviti na listu čuvanih sorta, evo to smo mi u prošle godine napravili sa istarskim crvenim češnjakom, onda će takva sorta moći će se normalno stavljati u promet, moći će se sa njom trgovati i moći će se ona sijati. To nije upitno jer to ovaj zakon i predviđa. Ali vjerujemo da bit će veliki broj sorata i proizvoda koji neće imati možda ni ekonomsku isplativost ili onaj vlasnik ili posjednik takve sorte neće proći složenu proceduru registracije takve sorte i on jednostavno nju više donošenjem zakona ovakav kakav je ne bi mogao koristiti. Ako su registrirani poljoprivredni proizvođači, ako je njihova površina označena u ARKOD sustavu, dobivaju poticaje za tu poljoprivrednu površinu, onda oni moraju imati i dokaz o porijeklu sjemena i koju proizvodnju su ostvarili i koje su sorte zasijali. Naravno, stupanjem na snagu zakona ovakav kakav je, oni ne bi mogli dokazati porijeklo sjemena i em bi bili u prekršaju što su sijali sjeme što zakonom nije dozvoljeno, a drugo ne bi ostvarili poticaj. Postoji registar sjemena koji se vodi u Republici Hrvatskoj. Većinom instituti su zaduženi za dodavanje na listu, prijedlog dodavanja na listu novog sjemena koje bi se registriralo. Isto tako naš institut u Poreču je jedna od institucija u Hrvatskoj koja može predložiti stavljanje određene sorte u registar, u registar čuvanih sorata. A inače naš institut u Poreču je određen za dodavanje na sortnu listu upravo svih lukova, češnjaka, kupusnjača i njima sličnih sorti biljaka koje imamo u poljoprivrednoj proizvodnji. Agroistra, poljoprivredni magazin. Dorijan Siljan, magistar ekološke poljoprivrede i agroturizma i sam se bavi uzgojem ekološki certificiranog povrća iz Valbonaše kraj Pule, a ujedno i predsjednik udruge Istarski ekoproizvod.
Mi kao ekološki proizvođači izuzeti smo od te odredbe da ne smijemo koristiti vlastito sjeme jer nas štiti EU uredba o ekološkoj poljoprivredi, ali dok su ostali mali proizvođači, znači konvencionalni, oni nisu izuzeti iz tog članka 16 i oni bi mogli koristiti svoje sjeme, ali bi to sjeme trebali slati na doradu. Tu je pitanje gdje se to sjeme može slati na doradu, koja je cijena dorade, i koje su uopće minimalne količine. Najveći problem je tu kod sjemena autohtonih sorti, a najviše se koristi krumpir, stare sorte žitarica, pir, ječam, pšenica. Znači, i tu se radi o sortama koje imaju veliku masu. Znači, sije se po hektaru 230, recimo, kila pšenice. To je na nek 10 hektara bi bilo 2 tone otprilike, malo više, i onda je to veliki trošak. Znači, ako je dorada u Osijeku, to treba poslati i pitanje je koliko to košta i koliko će to biti isplativo. Tako da s jedne strane se dopušta, a s druge strane se s time ograničava i onda na mala vrata će se pokušati izgurati to autohtono sjeme. Svom srećom, autohtone sjeme kod nas još uvijek postoji. Tu se, kao što sam rekao, najviše radi o sortama krumpira, žitarica, ali evo ovdje, mi smo sad u Valbonaši, ovdje je primjer tog prematurskog luka crvenog, koji je autohtono sjeme i svi ga koristimo. To je onaj crveni veliki luk koji je slatkasti i svi ga vole. I sad recimo to sjeme, ako niste ekološki proizvođač, trebali bi te poslati na doradu. Općenito dorada povrtlarskih sjemena, povrtlarskih kultura, ja ne znam gdje postoji. Najviše se tu dorađuju sjemena žitarica, tako da je ta uredba jako sporna jer nije dala u biti rješenje kako to sjeme zaštititi. Znači, ta dorada sjemena u biti s jednog aspekta nije ni loša stvar jer se time rješavamo nekih bolesti koje se mogu prenositi sjemenom, kao i sjemena korova. Ali s druge strane, te stare sorte, one su puno otpornije od novih hibridnih sorti i one već imaju neku otpornost na bolesti i na uzgoj u tom podneblju gdje se uzgajaju, tako da je pitanje da li njima uopće to potrebno. Znači, ovdje se sve više gleda kako spriječiti te bolesti, ali to one se javljaju na velikim površinama u konvencionalnoj poljoprivredi, a dok se tu ipak radi o malim proizvođačima gdje tih bolesti na kraju niti nema toliko. Kroz vrijeme su se one selektirale, one su postale otpornije jer čovjek je uvijek, stari ljudi su uvijek ostavljali ono što je bolje. Znači, nisu ostavljali lošije žitarice s manjim prinosom, ni lošiju kravu s manjim mlijekom, uvijek su birali ono što im paše. Tako da to se selektiralo, ako je nekom podneblju bolje uzgajala ta sorta jer podnosi vrućine ili hladnoće ili višak vlage, znači to se sa vremenom kroz godine je selektiralo, ko što se i dan danas sorte selektiraju odabirom samih poljoprivreda. Agroistra, poljoprivredni magazin. Za danas bi to bilo to. Do sljedeće epizode pazite na sebe i svoje najmilije, jer ovi drugi će se i onako sami snaći preko reda. Srdačan pozdrav. Agroistra, poljoprivredni magazin.